U intervju za list Alo narodni poslanik dr. Muamer Zukorlić kazao je da Bošnjačka demokratska zajednica ide u totalnu reformu. Idemo u smjeru reorganizacije uključujući i promjenu imena i doradu programa stranke kako bismo bili do kraja prihvatljivi za bošnjačke i za nebošnjačke glasače. Ponudit ćemo ime koje će predstavljati univerzalnost ideologije stranke. Izaći ćemo iz okvira etnolokalnog ograničenja. U imenu će biti riječ pomirenje, bit će pravda kao temeljna odrednica ideologije naše stranke, koja je vjerodostojno van konkurencije svih drugih pojmova. Kongres stranke će se održati 30. decembra i tada će sve biti riješeno, kazao je Zukorlić. Portal Sandžak Press saznaje da će na kongresu stranke biti izabran novi predsjednik. Navode i da je Zukorlić na parlamentarnim i predsjedničkim izborima, osim u Sandžaku, dobijao od 10 do 30 hiljada glasova Srba iz Beograda i Vojvodine, Albanaca iz Preševske doline, Roma i drugih pripadnika nacionalnih zajednica. Sada se stranka otvara za formiranje odbora koji će okupiti sve glasače koji podržavaju Zukorlićevu politiku. Dodaje da ovaj način nije osnivanje nove partije kakva god bude odluka donijeta o novom imenu, već transformacije iste i da će stranka podjednako kao i do sada boriti se za afirmaciju nacionalnog identiteta i za rješavanje statusa Sandžaka, što je u interesu svih naroda u Sandžaku i regionu. Zanimljivo je da novi naziv za kojeg se spekulira podsjeća na naziv partije Recepa Tayyipa Erdoğana, Stranka pravde i razvoja. Podsjećamo da je Bošnjačka demokratska zajednica u Crnoj Gori već donijela odluku o promjeni imena u Stranku za pravdu i pomirenje, SPP.